Hrvatska je spremna za uspjeh. Budućnost je u našim rukama. Pitanje je samo bojimo li se izazova ili smo dovoljno hrabri da ih prihvatimo. Ovo su priče ljudi koji su se usudili oblikovati budućnost po svojoj mjeri. Startaj Hrvatska. Dobrodošli u emisiju Startaj Hrvatska. U minutama koje slijede pokazat ćemo vam realnu borbu malog hrvatskog poduzetnika na čijem se poslovnom putu ne nalaze samo uspjesi, već mnogo odricanja, odbijanja, padova. Put je lakši kada je uz njih Startaj Hrvatska, projekt kojim pomaže znanjem, smjernicama i podrškom kada im je najpotrebnija. Naših se 8 poduzetnika sa svojim proizvodima natječu za posebno mjesto na policama svih Interspar i odabranih Spar trgovina diljem Hrvatske. Samo jedan, najuspješniji među njima, postaće hit proizvod 2022. godine. Danas idemo u Retkovce, malo slavonsko selo koje se smjestilo pokraj Vinkovaca. Ondje nas čeka obiteljsko gospodarstvo braće Perković, koji usprkos svim nedaćama i problemima na životu nastoje održati posao koji je započeo njihov otac 90. godina prošlog stoljeća. Josip i Ivan, netipično za svoj ratarski kraj, bave se uzgojem koza, od čijeg mlijeka prave ukusan polutvrdi sir. A kako je sve krenulo, pogledajte u današnjoj priči. U srcu Slavonije, malenom selu Retkovci pokraj Vinkovaca, krije se poduzetnička priča iza koje stoji mnogo rada, truda, izazova, ali prije svega ljubavi. Najbolje da vam oni sve sami ispričaju. Upoznajte obitelj Perković. Ja sam Josip, dolazim iz Retkovaca. Ja sam Ivan, također iz Retkovaca i mi smo OPG Perkovići. Tako je. Ivan i Josip dvojica su od 4 braće koja su obiteljsku tradiciju uzgoja koza održala na životu. A ova plaha životinja u obitelj Perković je došla sasvim slučajno. Naša priča sa kozama počela je zbog mene. Kao dijete sam bio jako boležljiv i ocu je jedan doktor sugerirao da ako me želi spasiti, da pribavi kozu te da pijem sirovo kozje mlijeko. Roditelji su vidjeli da je to jako zdravo, te su zapravo se trudili da moja ostala braća odrastu na svježem domaćem sirovom kozjem mlijeku. Nakon kratkog boravka u Rijeci, obitelj se vraća na rodno imanje u Retkovcima kako bi ondje započela novi život. Kad smo došli na ovo imanje, nismo imali ništa, nismo imali uopće zemlje i zapravo je bio izazov da uopće imamo bilo kakvu stoku. Međutim, koza je bila jako zahvalna životinja, skromna životinja koja ne treba puno zemlje, stoga i otac odlučio nekako krenuti ponovo sa kozama. Pribavio je jednu kozu, zvali smo je Bijelka, na njenom mlijeku smo zapravo svi odrasli, a isto tako ta Bijelka je zapravo tati bila prva koza s kojom je zasnovao stado. Bijelka je uz obitelj Perković živjela pune 22 godine, a upravo su njezini potomci zaslužni za njihov današnji posao. 90-ih u Slavoniji koze su se držale jedino radi kozjega mesa. Niko nije pravio kozji sir. Čak i danas jako ima malo ljudi koji se prave kozji sir. Nakon što smo počeli imati jedno malo veće stado, oko 30 koza, mlijeko nam je postajalo višak i zapravo tata nije znao šta bi napravio sa tim. Tu su još i počeli prvi ljudi zapravo pitati tatu za svježe kozje mlijeko, nositi ga baš ovako zbog zdravstvenih potreba i zapravo nekako smo tako malo pomalo počeli i sa proizvodnjom sira. Planove za veću proizvodnju naglo je prekinuo rat i očev odlazak u vojsku, no čim se vratio, san je ponovno oživio. Uz to što su ih prehranjivale, koze su poslužile za radnu terapiju u mirovini. Kad je otac bio umirovljen, te koze su mu bile preokupacija da razmišlja o životu u miru. Kako smo mi bili mali, nama je to bilo jako motivirajuće. Sa njim bili smo, on nam je bio uzor, mi smo stalno bili trčali za njim. Ja volimo reći, zapravo mi svi volimo da su to bilo jako sretna vremena. Naime,
Kako reći čovječe. Naime, to nakon rata, bez obzira koliko smo to bila teška situacija, da nemaš prihoda, imaš 4 nas u školi, izazova je mnogo. Međutim, ja kao dijete sjećam se da su to za nas bila nekako sretna vremena. Poljoprivreda nije previše zanimala Josipa, koji je vrijeme više volio provoditi uz knjigu. No zato su njegove vještine došle do izražaja kada je trebalo pomoći obitelji da se izgradi prva sirana. Kao student ekonomije sam je napisao projekt te ga prijavio za sredstva Europske unije. Zapravo je ispalo da sam ja jednu mjeru 6 napisao doslovno u jedan dan. Mi smo to poslali, totalno onako bez nekih očekivanja da ćemo proći, nećemo proći, da bi 6 mjeseci kasnije dobili povratni poziv i da smo zapravo prošli. San o sirani i podizanju proizvodnje nadohvat je ruke, no njihovu sreću uskoro prekida velika tragedija. U ljeto 2006. godine najmlađi član obitelji Perković, Krešimir, stradava u prometnoj nesreći. Jednu nedjelju popodne vozio bicikli i auto je naletio na njega sa 170 km/h. Šta reći, jednostavno sve je stalo. Teško opisati taj osjećaj. Jednostavno on i ja smo bili nerazvojni kao sijamski blizanci. Glupo je reći, usudi se reći da tako reći nema osjećaja, ali ostaju lijepa sjećanja, život ide dalje. Dok se majka i otac brinu za Krešimira, koji se nalazi u budnoj komi, teret cijele proizvodnje sada je isključivo na Ivanu. Ja sam tad bio još srednja škola, 4. razred srednje škole. Kako sam stizao, ne znam. Bilo je i puno malih ljudi, dečki iz kuda, dečki iz škole, profesora iz škole, koji su mi pomagali i šakom i kapom, i po danu i po mraku. Nakon kratkog rada u inozemstvu kako bi pomogao obitelji, Josip se vraća u Retkovce, no obveza je previše. Briga za Krešimira prioritet je cijele obitelji. Odluka je pala, koze se moraju prodati, a poslovni planovi stavljaju se na čekanje. Nije to bila jednostavna odluka, ali je morala se donijeti jer jednostavno nismo mogli. U tom periodu sav taj stres zapravo pogodio je i moje roditelje. Otac je u periodu od 5 godina imao 3 moždana i 2 teška srčana. Odlučili smo prije svega smanjiti stado, smanjili smo sa 120 na 40 koza, što je bilo taman da bude, što bi se reklo, na pozitivnoj nuli cijelo poslovanje. Znači samo da živi, što bi se reklo. Kako bi pomogao obitelji, Josip odlazi na rad u Irsku, dok se Ivan odlučuje na životni zaokret i postaje vojnik. Tijekom sljedećih 8 godina obitelj se proširuje. Ivan se ženi, a uskoro stižu i djeca. Glavni razlog Ivanove odluke da skine vojničku odoru i ponovno okuša sreću u obiteljskom poslu. Imam 3 sina, najstariji je Bruno, on je 7 godina, mlađi je Borna, 5 godina i najmlađi je Leon, on je 7 mjeseci. Jednostavno sam odlučio se vratiti onome što ipak najviše volim, a to je obitelj i rad, da budem svoj gazda i da stvorim egzistenciju svojoj djeci. Prilika za to se ukazala brzo. Josipovim povratkom iz Irske u jeku korona pandemije otvorile su se nove mogućnosti. Ivan i Josip shvatili su da imaju zajedničku poslovnu viziju, a to je ponovno pokrenuti proizvodnju sira na vlastitom imanju. Naš sir nije industrijska proizvodnja, naš sir je receptura od naših baka i djedova, gdje svi okusi i mirisi se osjete u njemu, starije generacije vraćaju u djetinjstvo. Iz srca Slavonije i njezinih pašnjaka dolaze 3 delikatese u obliku polutvrdih kozjih sireva braća Perković. Kozji sir s vlascem, s aromom dima i natur rezultat su tradicijske recepture s modernim štihom koja je zaslužna za blagi okus i finu glatku strukturu. Ovi ručno rađeni sirevi prirodno su bogati bjelančevinama, kao i kalcijem koji pridonosi zdravlju zubi i jačanju kostiju.
Kozji sir s aromom dima odličan je dodatak svakom predjelu, dok će kozji sir s vlascem zadovoljiti i najistančanija nepca, a za one vjerne klasici najbolji je izbor kozji sir bez dodataka natur. Kozji sir je savršena baza za stvaranje ukusnih i kreativnih jela, a uz malo mašte i kombiniranja ove delicije garantiraju pravi gastronomski užitak. Kad mi je brat Ivan rekao za projekat Startaj Hrvatska i kad sam je to malo više istražio i pogledao sve to, odmah mi je palo na glavu da je to što nam treba, da što prije završimo cijelu priču oko sirane i da konačno stavimo točku na i oko izgradnje i krenemo u neko normalno poslovanje. Prvi korak u tom smjeru svakako je audicija za projekt Startaj Hrvatska, na kojoj je obitelj Perković predstavljao Josip. Moje ime je Josip Perković, inače sam po struci diplomirani ekonomist. Imam 36 godina, trebaju sa mnom biti moj brat, mlađi brat Ivan, međutim zbog posla nažalost nije mogao dobiti slobodno. Inače sam ja i nositelj OPG-a, ali veliku većinu zapravo stvari radim zajedno sa svojim bratom. Za mene ono što se ja sjećam oko koza i svega jeste kad je otac tražio alternativu da se ne liječi tabletama svoj kronični PTSP. Doktor mu je opet savjetovao da se posveti radu sa životinjama. On je stalno radio sa njima. On je, kad bi ga uvatili živci, u 3 sata ujutro on bi pustio koze van i ošao šetati satima dok se ne umori. Mene je taj period jako učinio ponosnim na njega, jer on je zapravo uspio preći svoj najveći izazov, da bi onda kasnije zapravo u tome vidio i neku budućnost za nas, svoje sinove, jer mislim, danas dobiti radno mjesto u Hrvatskoj. Ovo što sam danas donio su zapravo kuhani kozji sirevi koji su najjednostavniji za proizvodnju. Ljudi imaju tu predrasudu da kažu da kozji sir smrdi. Da, pa kako nema mirisa? Bravo, primijetio sam po vašim reakcijama. Radi se o tome da brat jako zna kako uzgajati koze. Čišćenje, higijena kod koza je iznimno bitna. Isto tako zamislio je i uspio izrealizirati recepturu koja bi mu omogućila prehranu i dobivanje mlijeka preko cijele godine od koza, što inače niko u Hrvatskoj nema. Uvidio sam na tržištu kolika je zapravo mogućnost plasmana naših sireva i da su ljudi gladni takvog jednog izvornog, autentičnog hrvatskog proizvoda. No, kako bi takav proizvod mogao biti plasiran na tržište, potrebno je ispuniti određene uvjete. Nakon audicije uslijedio je posjet Šparovih stručnjaka za kontrolu kvalitete proizvodnom pogonu u Retkovcima. Bio sam sumnjičav i skeptičan i uplašen, mislio sam šta je sada, ko sada dolazi, šta će sad to, kako će to izgledat. Mi vam želimo pomoći da budete još bolji i da to postignete sve što treba, da to bude po PS-u i da taj proizvod ne bude nekakvi problem sutra za Šparove potrošače. Evo, ukratko rečeno. Da. Bili smo zapravo manji od makovog zrna. Trebao nam je taj poguranac da nas neko kaže to i to, tako i tako. Higijenski minimum, sanitarnu iskaznicu, to imate ili nemate? Je li ovo trenutačna vaša deklaracija? Da. Ili imate olovku ili hoćete da vam odmah križu? Slobodno možete po tome. Neto težina je masa, znači neto količina. A šta je sirište? Ocat. To je sirilo onda, ne može, sirište je ono što ste dobili sirenjem. Dana od datuma proizvodnje ne ide. Dobro. Znači vi morate navesti rok trajanja. Ovo ste vi sami radili? Da. Niste ni specificirali ni podove, ni radne površine, ni zidove, ni opremu, ni ništa, nego sirana cijela. Dnevno šta? Cijelu je zalijete sa izosanom. Kužite mi? Našli su more su našli nedostataka. Higijenski minimum to nemate? Ja nisam. Kad? 2012. ili 2013. Da, to vam sigurno više ne vrijedi. Ok, ajmo mi vidjeti koze. U početku smo bili stvarno stisnuti i ono šta će sada reći, kako će nas gledati. Nije baš toliko strašno, malo su nas i one opustile, isto tako shvatile su da nam je baš stalo. Pamtim ljepše dane, ovo ribanje je tek na pola puta. Tek kreće, ja bih rekao. Da. Bok, cure! To je otprilike koja pasmina? Sastav je
Sad smo pomuzli koze i ajmo sad put mlijeka. Kuda mlijeko ide? Znači imamo od opreme, ovo bi bio šta, kotel? Ovo je sada kuta kuhanja, trenutno koji će znači ovo dan, dva. Što su vam ovi cokli ovdje? To su dijutrici koje smo rekli da moramo izbaciti. Ova sol ne može biti na podu. Aha. To treba sve zamijeniti ovu kupaču sa nekakvom, ne znam. Imate one tvrde plastike. Plastike, da. Znači u ovom kotlu je 50 litara mlijeka. Da. Ovaj vaš prostor i meni uz neke sitnice sasvim okej. Znači ovo je lako perivo, imate ove sanitarne lajsne. U tih 6 sati što su bile sa nama, bile su baš detaljne. I sad dolazimo do sljedivosti. Koji je ovo sir, koji je ovo sir, koji je ovo sir. Znači označavanje. Bilo je to stvarno more informacija, bili smo moždani od informacija, ali zadovoljni. Dok čekaju izvještaj Šparovih stručnjaka, život za braću Perković ne prestaje, baš kao i svakodnevne poljoprivredne obveze. Evo ga, ponedjeljak 5 sati ujutro, tjedan je već krenuo pun gas. Pokušavamo sa što manje pesticida, herbicida, fungicida i ostalih sredstava tretirati naša polja. Naravno, to nam se odraživa u nešto manje prinose, ali puno kvalitetniju krmu za naše životinje da bi naš proizvod bio kvalitetniji i što manje zagađen. Ubrzo stižu i rezultati, a s uvidom u pravo stanje stvari na terenu, braći postaje jasno da je posla mnogo, a vremena malo. Dobili smo izvještaj od Špara, kao što smo očekivali, nije ni malo sjajan. U pitanju je da smo dobili 31 nesukladnost koju moramo ispraviti, a evo dobili smo i rok, samo 2 tjedna. Drvo moramo izbaciti. Naravno, to ćemo i učiniti. Napravit ćemo profesionalnu presu za sir. Nakon što smo skinili jednu odoru, idemo nabaviti drugu. Ali sada bijelu, pošto je Špar naredio da moramo malo poraditi na kvaliteti i radne odjeće. Ovako se nekada radilo. Međutim, evo, par dana nakon toga, pasterizator je tu. Evo ga, jedno riješeno, znači kuta prava doktorska, hlače, a i majice. Doktor do litla. Evo sad da vidimo zapravo koliko smo mi sami sposobni toga napraviti u što je moguće kraćega vremena. Došlo na red je uzorkovanje prisevi, podova, zidnih površina. Pakujemo sireve za analizu samog Špara. Prvi tjedan naših rokova za ispuniti ciljeve koje su nam zadani od strane Špara prolazi vrlo dinamično, izazovno. Svi smo postali katice za sve. Evo kako se Riko Jole rješava biznis. Diganje i rješavanje uspod. Da, momčinem si dobar. Sanitarne, iznađene. Možemo dalje. Radovi u punom jeku. Kartica. Pečat. Sad odraditi hranidbu i mužnju, a onda ćemo se malo maziti, grliti, ljubiti sa drvom, praviti police. Ide to. Čekaj. Nek je ona unutra. Dakle, rashodna vitrina, povećali smo kapacitete. Pogon konačno izgleda ono kako treba da izgleda kao pogon u kojoj će se imati doći nestalo struje. Za tjedan pred nama ostale su malo veće stvari za odraditi. Komora se treba staviti u funkciju, treba biti izgotovljeni HACCP papiri. Na temelju toga što se dogovorimo, ja sve složim, sve vam bude po pogonu označeno. Savršeno. Označene točke, znači kritične. Da ljudi ne vide, ne bi nam vjerovali. Da se mi vidimo samo ovako navečer, znači samo na brzinu kad se nešto mora pod hitno. To je to. Da, ja ću to sad skenirati. Puste kao Bog, laku noć, bye. Aj, živio. Nakon prolaska roka za ispravljanje nepravilnosti, što još nije do kraja odrađeno, stigao je poziv u Špar.
Je li njihov trud bio dovoljan za prolazak u projekt? Saznaćemo uskoro. Poštovanje, dobar dan. Poštovanje. Evo, dobrodošli u Spar. Hvala. Mi smo vas danas pozvali da porazgovaramo o vašem proizvodu i o vašoj proizvodnji. Svakako smo uzbuđeni imati priliku oči u oči popričati sa vama. Imamo mi o čemu i popričati, koliko znam, tako. Evo, koliko ste imali nesuglasnosti? 31. Tako je. Da. Poprilično broj. Iskreno, ja sam zamislio da će biti više. Ovo je bilo najveći broj od svih naših poduzetnika. Tako da mislim da vam ne treba još više nesuglasnosti. Vi ste u kompletu jako rizičan proizvođač. Je. Do sada ste prodavali svoje koze sireve, koji su sjajan proizvod, ali na kućnom pragu i na sajmovima. To je daleko od one ozbiljnosti koje mi tražimo da biste mogli biti dobavljač jednog velikog trgovačkog lanca. Vi ste tu u projektu Startaj Hrvatska. Jeste. I čini mi se da još niste imali prilike se upoznati sa poslovnim svijetom. Bilo bi dobro da se učite nekim poslovnim odnosima. Iskreno se nadam da ćemo dobiti neki feedback po tom pitanju što kako napraviti za ubuduće. I to vrlo konkretan. Mi s vama moramo jako puno raditi da bi vas postavili na noge. Mi smo spremni to zapravo... Spremni to prihvatiti i sve ostalo. Znači... Evo, to sam ja od vas htio čuti. Vi imate sjajan proizvod. Ja mislim da kozi sir ima veliki potencijal i sad je na vama da dokažete, kako se u Slavoniji kaže, ovo je složna braća kuću grade. Tako je. Da. Evo, želim vam čestitati, vama i Josipu, da ste ušli u projekt Startaj Hrvatska. Ali vi se brzo morate vratiti i nastaviti raditi na tom putu, da ispunite sve zahtjeve naše, da ste spremni kad dođe taj trenutak da vaš proizvod predstavljamo kupcima u jednoj puno široj količini i o puno širom opsegu nego što vi to sada možete percipirati. Istina, to je apsolutno izazov za nas, ali realan izazov. Idemo na posao. Hvala. Daćemo najbolje od sebe što možemo. Ja sam ti rekao, ja imam labave. Ovo mi je korak naprijed u smislu, znači, da poboljšam sebe u poduzetničkom smislu. Znači, ono što mi uvijek hvala. Ja i brat nemamo ništa puno toga zajedničkoga. Ali sad smo zapravo došli do te jedne zajedničke osobine, a to je taj stremljenje prema iskustvu, prema izvrsnosti. Sigurno će biti najsretniji moji sinovi Bruno i Borna. Ništa nije teško kad nešto voliš i želiš. Eto. Biti mali OPG i uspjeti da dođeš na police nacionalnog lanca. Međunarodno. Mislim, nakon svih 16 godina što smo prošli, je uspjeh o kojem jednostavno ostavljam je bez riječi. Uz potporu obitelji Josip i Ivane rješavaju preostale nesukladnosti i spremaju se za novi posjet Sparu. Ovog puta u iščekivanju svoje prve velike narudžbe. Jel tata mora ići? U Zagreb. Da, u Zagreb. Gdje ono šta mora ići u Zagreb? Isporuči sir. Da, kako? U Spar. U Spar, da. Došli smo po prvu narudžbu, ja još uvijek ne vjerujem sebi da se ovo događa. Moglo bi nam ovo sve promijeniti život jednostavno. Idemo vidjeti šta će biti. Dobar dan. Kako ste? Uzbuđeno. Uzbuđeno, baš uzbuđeno. Ne znamo šta očekivati. Vaš OPG je u posljednjih pola godine doživio jako velike promjene, zahvaljujući vašem angažmanu i radu naših stručnjaka. Jeste li ponosni na to?
Bili su velika pomoć i stvarno puno toga je došlo od njih, informacija. Usmjerivanja i svega stvarno. Nisam očekivao baš tako da će to tako biš izgledati, ali izgledalo je savršeno na kraju. Znači puno ste naučili. Definitivno. Više nego što sam mislio. I mi smo ponosni na vas jer Spar jako podržava proizvode hrvatskog sela i znamo da iza tih proizvoda stoji veliki trud i rad. Zaista je. Je. Nismo nikad imali ovakvu količinu, ni... Doduše nismo nikad ovako ni ozbiljno ni radili. Da, i to. Ko se od vas najviše naradio? Brat. A koze, hoće li one dobiti nekakvu zaslugu? Dobile su već sada najbolju moguću hranu u Slavoniji. To znači da će taj proizvod onda biti još bolje kvalitete? Definitivno. Ja sam uvijek zadovoljan s onim što imam, uvijek težim biti još bolji. U svemu i u svačemu. Znači, ima poboljšanja, sigurno da može biti poboljšanje i bit će i sigurno. Ivane, mi znamo da vi poljoprivredu imate u malome prstu, a u poslovanju trebate još što naučiti. Jeste li poradili na tome? Jesam i spreman sam još raditi. Ja sam uvjeren u svoga brata, zato sam zapravo i stao uz njega za ovaj projekat, da će on to moći u svoje neko vrijeme, jer on ipak ima te svoje izazove sa proizvodnjom. Dobro. Došlo je vrijeme za brojke. Jeste li spremni za svoju prvu narudžbu? Želim vjerovati da jesam. Ja usudim se reći da jesam. Pa krenimo onda. Spar će od vas naručiti 1000 komada polutvrdog kozjeg sira, ali 1000 komada od svake vrste, što je ukupno 3000 komada vašeg proizvoda. Očekivao sam veliku brojku, ali po mene u oko. To je to, zavoz radimo. Sretno. Hvala puno. I dobro nam došli u Spar. Hvala. Bilo mi drago. Hvala. Lijepi pozdrav. Bog. Prva narudžba, ja još uvijek ne mogu sebi doći, onako još mi odzvanja u ušima. 3000 komada čovječe. Pa ja sam smrznio, mislim, ovo nisam očekivao. Idemo. Čekaj, ti danas baš blistaš. Hvala. A i ti isto, lijepo izgledaš. Hvala. Ne, čekaj, ima li ova transformacija ikakve veze s testiranjem kozjeg sira? Možda, ali baš sam nekako dobio svrhu. Smisao života sam pronašao. Promijenio sam se ko kad od mlijeka nastane sir. Misliš, zgrušao si se? Ne, očvrsnuo. Probaj. Ovo će biti zanimljivo. Pogledajmo. Nedjelja, slobodan dan. Idealno vrijeme za probati nešto novo. Dobio sam na testiranje ove kozje sireve. Puni su bjelančevina i kalcija, što navodno magično utječe na cijeli organizam. Ne znam što bi se zaista trebalo dogoditi, ali evo, ja ništa osim fantastičnog okusa ne osjećam. Ništa. Jedino što sa sigurnošću mogu reći da bolji kozji sir u životu nisam probao. Vidi. Puštaju moj najdraži film. Kako dobar, super junak. Ovo će stvarno biti dobra večer. Da. Došao sam iz malog mjesta. Bio sam običan dječak, ni po čemu poseban. Zaigran i bezbrižan, poput svih svojih vršnjaka. Ništa me nije moglo pripremiti za ono što je život uskoro stavio pred mene. A to definitivno nije bio život običnog dječaka. A sve mu je kumovalo otkriće jednog eliksira. Eliksira dugovječnosti i nevjerojatne snage. Sir me potpuno promijenio, postao sam snažan, nepokoriv. Brzo sam shvatio kako živim u nepravednom svijetu i da je moja misija pomagati ljudima.
Ja sam ti sirotinja, nemam ništa. Imaš svoj poslovni duh. Daj pazi malo na je. Važno je da u životopis napišeš poslove po datumima, točno kako si ih radio. Neki poslodavci brinu o tome, a nakon toga... Kaj nećeš niš pojest? Ma daj, mama, pusti me, ma nisam gladan. Bilo bi vrijeme da se konačno osamostališ. Ma u mojoj struci ti nema posla, kriza je. Ti to stojiš na nečem, nema veze. Našao sam ti posao u skladištu. Imaš tjedan dana da se odseliš od mame. Tu ti je prijavnica i radna dozvola. Pa ovi sirevi su čudo. Ja konačno imam svoju misiju. Idem pitati susjedu da li možda treba pomoći nacijepati drva. Pa da. Ivane, lijepo te vidjeti ovdje u studiju. Dobro mi došao. Hvala i tebe također. Čekaj, neko nedostaje. Gdje nam je Josip? Josip trenutno otišao u Irsku da bi došli na police Spara. Trebalo nam je stvarno zaista puno sredstava, te trenutno smo malo, pošto još prodaja nije krenula, u stisci pa otišao pri pomoći izvana. To je pomoć koja nam itekako treba, ali treba nam naravno i pomoć Spara. U dobrim smo rukama jednog velikog trgovačkog lanca. Što za tebi zapravo znači ova cijela avantura onda? Pa znači mi, usudim se reći, život. Koji bi glavni savjet bio svim budućim poduzetnicima i svima koji sada gledaju tebe i kažu, evo, može se, tu smo? Savjet, šta god da imate, nemojte odustajati od svoje vizije i od svog sna. Ustrajte u svemu što ste naumili, ne predajte se. Tko tebe diže kada ti je najteže? To je obitelj, moja djeca, znači kad doslovce sjedneš na pola dvorišta, više ne ide, vrućina, kiša, snijeg, led. Onda se pojavu djeca i onda sve brige nestaju i kao da si se ponovo probudio i... Što ti najdraže? Jel te zovu na igru, samo zagrljaj ili te pitaju nešto sasvim nevezano za posao? Pa usudim se reći da su malo i prenapredni. Stalno su znači u poslu, to je nevjerovatno, nešto fascinantni su. Nešto su moji, nego zaista je tako. I nikad mi je dosta njihove priče. Vidiš li i njih u proizvodnji? Usudim se reći da da. Dragi Ivane, drago mi te vidjeti ovdje, ali još će mi biti draže vidjeti te na policama Spara. Stoga kreni u stvaranje svoje bolje budućnosti, ne samo za sebe, nego i svoju djecu. Hvala i vidimo se. Sretno! Također i još ćemo se družiti. Apsolutno. Nakon rođenja djece ovo mi je definitivno najbolji trenutak i osjećaji su izmiješani. Sretan sam i ponosan, jer to je ipak kruna svega. Nadam se da će kupci prepoznati domaći proizvod domaćeg čovjeka jer njegov rad i trud.
Hrvatska je puna potencijalnih, sjajnih poduzetničkih pothvata, samo ih trebamo prepoznati i odvažno sami sebi reći startaj. I već smo korak bliže cilju. U poduzetništvu svaki i onaj najmanji pomak može značiti mnogo, a kada generacije iza tebe nastavljaju cijelu priču, uspjeh je izvjestan. Pozdrav do sljedeće emisije Startaj Hrvatska. Doviđenja!